Pitala bi te samo koja je po tebi vježba, znači 5 minuta dnevno, vrlo kratka vježba koje bi gledaoce dovela do promjene ako je rade, na primjer, u roku od 7 dana i već bi mogli da vide benefite. Već sam ti zapravo bila spomenula ono što mislim da je važno i što ja radim svakodnevno, a to je znači ujutro čim se probudite, pokušajte barem 1 minutu se zahvaljivati na svemu što vam padne na pamet. Na svemu, velikim stvarima, malim stvarima. Dakle, odmah čim se probudite dok još vam nije, dok ste još Um uključen. uspavani, tako je, Da. dok ovaj lažljivac kojeg zovemo monkey mind, kao Da. Bože moj, majmunov mozak, dok nije počeo lagati, počnite se zahvaljivati na svemu 1 minutu. I pokušajte pratiti onda kako se osjećate kroz taj dan i radite to minimalno 40 dana. I nakon tih 40 dana osvrnite se na svoj život i pogledajte da li se išta u tih 40 dana promijenilo u vašem životu. Ako se nije promijenilo, onda mi možete poslati bijesnu poruku i reći: Ivana, u 40 minuta svog života sam potrošila zahvaljujući se, sram te bilo. Ali ja nisam nikad primila takve poruke, ali primila Da. sam one druge. Ljude koji sam motivirala da to učine i koji su mi rekli da njihov život nakon te sitničice male više nikad nije bio isti, jer su primijetili što im je zahvalnost donijela. I izazivam vas na to da to pokušate, jer je stvarno izuzetno jednostavno, a čini čuda, besplatno je. Dakle, i samo jedna tako mala stvar može stvarno učiniti čudo u vašem životu. Slažem se u potpunosti zato što su istraživanjem pokazala da 1%, znači promjene u svakom danu, za 365 dana bit će 365% promjene. Znači, definitivno vrijedi pokušati. Je, svakako.